Jesen u epidemiološkom smislu je jedan dio priče, ali jesen u gospodarskom smislu je izazov sam za sebe, možda jednako velik kao i onaj medicinski. O njemu razgovaramo i sa mojim sljedećim gostom. Drago mi je da u Newsroomu mogu pozdraviti ekonomista Dejana Kovača. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Gledali smo vas u jednom periodu i kao aktivnog političara. Sada ste se ponovno fokusirali prije svega na znanost i u svom istraživanju. Poprilično se pozabavili prije svega opasnostima koje nas čekaju u ekonomskom smislu u ovoj nadolazećoj jeseni. Ako se ne varam, odnosno ako to pravilno definiram, ispravite me, nastojite povući paralele sa krizom koju smo ostavili iza sebe prije 10 godina. Tako je. Pa ono što je najbolje za reći da je povijest učiteljica života, ali problem je što kod nas ne postoji dovoljan broj adekvatnih i kvalitetnih ekonomskih istraživanja koje nam, bi nam mogli dati uvid u ekonomske politike koje su bile uspješne ili neuspješne u mandatima bilo koje vlade. Ono što smo mi u zadnjoj recesiji što se dogodilo sa Hrvatskoj, Hrvatska je, kao što svi znamo, iza Grčke u EU bila zemlja koja je bila druga po dužini trajanja recesije, znači skoro 6 godina smo bili u recesiji. U tom periodu od 2008. do 2014. imali smo skok nezaposlenih sa 8 na 18%, skoro za 10%. I sad u tom cilju istraživanje koje mi već radimo zadnjih 5 godina, a to je radimo na jednoj od tih politika koje su bile napravljene da ubrzaju ekonomski razvoj, su upravo prestečene zajedno sa kolegama sa Princetona iz Amerike i sa kolegom Stjepanom Srhavim sa sveučilišta u Dubrovniku. Zadnjih 5 godina smo skupili u principu podatke sa prestečenih i uspjeli smo napraviti vrlo jednu zanimljivu analizu na način da smo uspjeli povezati sve dužnike, vjerovnike u jednu jedinstvenu bazu. Zašto to je sad bitno u ovoj situaciji? Pa u prošloj recesiji imali smo problem da je veliki broj firmi propao. I u svim državama svijeta, sad u ovoj recesiji, već imate, ako pogledate Ameriku i razvijenije zemlje Europske unije, imate užasno velike firme koje su već proglasile stečaj. Ono što je vječno pitanje u ekonomiji je, imate dva načina kako riješiti taj problem, ako ste vlada. Prvi problem je se rješava kroz stečaj, odnosno stečajni zakon, a drugi je kroz restrukturiranje firme. To je u ono vrijeme bilo kada je uvedeno za vrijeme vladavine SDP-a, bio je takozvani predstečajni zakon. Znači u prosincu 2012. je uveden. Ono što je bitno kad govorimo ja uvijek volim govoriti o perspektivi. Prije svega, jako malo se o ekonomiji priča u javnosti i deficitirali smo sa informacijama koje trebamo pružiti i građanima i poduzetnicima da bi oni revidirali svoja očekivanja. Ajmo onda upravo sada krenuti sa podacima koje ste vi prikupili i tu je posebno interesantno, čini mi se, napomenuti u nastavku koliko je bilo teško doći do tih informacija. Međutim, molim vas da pojasnim ovaj graf, nadam se da će ga gledatelji uspjeti vidjeti. To je graf na kojem ste vi uspoređivali zaposlene kod dužnika i kod vjerovnika, nastojeći pokazati to koliko je rizik urušavanja pojedinih sustava opasan ako se prelije na ostatak društva. Da pojasnim gledateljima, vi ćete me onda ispraviti. Evo, na primjeru 2013. godine, samo 32 tisuće zaposlenih kod dužnika kojima je prijetilo urušavanje. Međutim, 550 tisuća zaposlenih u tvrtkama koje su im izložene. Jesam li dobro rekao? Tako je. Znači, ono, to je, kada je počela 2013. većina firmi su se prijavljale u prvim godinama za predstečajne nagodbe. Ono što mi gledamo, znači, nije samo poanta primarnog šoka da će određene firme koje se ne uspiju restrukturirati otići u bankrot, nego je problem ako te firme bankrotiraju, što se događa sa vezanim firmama koje imaju velike udjele duga unutar firme koje su bili dužnici. Ono što je zanimljivo da skoro, evo, mi smo prikupili da skoro pa i 70% od, ovo su većinom, ovo je sve privatni sektor što smo mi prikupili podatke, 70% skoro je zaposlenih u riziku nekakvog šoka ako nam propadnu firme koje su bile dužnici. Ono što je bitno on za napomenuti, sad kad već govorimo o toj digitalizaciji, transformaciji, četvrtoj revoluciji i tako dalje, ove podatke smo mi skupili skoro 5 godina. Na način da smo ručno skidali preko umjetne inteligencije, machine learninga i tako dalje.
ti podaci prema i zakonu o predstečajnim nagodbama su morali biti dostupni u strojno čitljivom obliku. Zadržimo se još nakratko na podacima. Ja ću uzeti još jedan primjer dramatičnosti prilikom usporedbe. Ne znam hoće li gledatelji vidjeti 2016. Manje od 1000 zaposlenih je bilo u tvrtkama koje su bile u riziku od urušavanja, odnosno od stečaja. Međutim, 166 tisuća zaposlenih potencijalno je bilo u riziku. I sad, gospodine Kovač, dolazimo do sljedeće karte koju ćete mi također pokušati objasniti, a to je karta na kojoj je Hrvatska mapirana u odnosu na rizik od otkaza kojem su izloženi zaposlenici u pojedinim tvrtkama. Tako je. Ja prije svega bih htio reći, mi ne ulazimo uopće u način dodjela. Da li su se one dodjeljivale preko političkih veza, to smo vidjeli u medijima, jako je bilo puno pompe oko toga, da je to bio veliki koruptivni proces. U siže toga mi ne ulazimo. Mi ulazimo u poanta našeg rada da mi gledamo ekonomske implikacije. Ono što je bilo bitno kod donošenja tog zakona, da vlada nije imala direktno određenog cilja. Vi ste imali, na primjer, primjere da su određeni dužnici su imali, recimo, Čistoća grada Zagreba bi glasovala protiv, a Ministarstvo financija bi glasovalo za restrukturiranje tog vjerovnika, dužnika, ispričavam se. Znači, imali ste dva vjerovnika koji su u principu u ingerenciji države, koji su imali različite principe glasanja za očuvanje radnih mjesta kod određene firme. Znači, prije svega, vlade i tadašnja vlada i dalje nisu imali konsenzus oko toga koji je naš cilj. Osnovni cilj u ovoj krizi nama treba biti očuvanje radnih mjesta. Jer ovo što će nam se dogoditi, upravo ako pogledamo ovu kartu, vidimo da pojedina mjesta čak su, ako gledamo kroz mreže vjerovnika, čak na razini nekih općina i do 90% zaposleni su bili u riziku otkaza. Idemo malo proći kroz ovu kartu. Dakle, moram primijetiti da je recimo Zagreb kao jedno od ključnih središta gospodarstva u narančastoj boji, što znači da je od 70 do 80% zaposlenih u privatnom sektoru potencijalno u riziku gubitka radnog mjesta u ovom periodu, govorimo recesijskom prošlom, bilo u riziku od gubitka radnog mjesta. E sad, posebno dramatično mi se čini situacija u nekim dijelovima Hrvatske. Pogledajmo recimo ovo šire područje Like. Dakle, prvo imamo veliku količinu općina u kojima uopće nema suvislih podataka, a tamo gdje ima su narančaste i žute zone. Pokazuje li to, iako možda to nije bio fokus vašeg istraživanja, dramatičnost loše gospodarske situacije u tim dijelovima Hrvatske i na ovom primjeru? Pa svakako, jer imate lokalna tržišta rada i onda ako vam općina koja je blizu, koja jako puno zapošljava ljudi, dok pored nje je općina koja uopće ne zapošljava ljude, ako tamo sve firme odu u stečaj ili predstečaj, imate onda veliki problem. I to se dogodilo upravo u zadnjoj krizi, da smo imali ljude koji su firme propale ili njihovi zaposlenici, jednostavno su se ljudi odselili iz Hrvatske. I ono što ja govorim u perspektivi, zašto mi pokazujemo ove grafove, mi moramo imati konsenzus i moramo raditi mjere. Do sad sve mjere u ovoj krizi su bile reaktive. Mi moramo se postaviti u proaktivnu poziciju. Prije svega što se tiče ekonomske strategije i vidjeti što je naš cilj. Primarni cilj treba biti očuvanje radnih mjesta. Iz kojeg razloga? Osim šoka koji će se dogoditi, da li će to biti bankrot ili će ići firma u restrukturiranje, imat ćete problem da imamo sad veliki broj blokada koji će nam doći. Šta će se dogoditi sa pojedinim tržištima? Pašće kupovna moć građana. Automatski kad opadne kupovna moć građana, građani će manje trošiti. Pasti će profiti poduzećima, poduzeća će opet morati otpuštati i opet imate, oni će opet, građani će opet manje trošiti i imate takozvanu ekonomsku spiralu. I tu sad dolazi vlada koja treba sa ispravnim ekonomskim politikama reagirati da se ovakve stvari ne bi događale. Čini mi se upravo ovo što ste spomenuli, a to je istek ovog moratorija na ovrhe, odnosno blokade. Čini mi se da nas čeka jedan hladan tuš u 10. mjesecu, jer sad smo vrlo često od čelnika, bilo institucija, bilo predstavnika vladajućih, mogli vrlo često čuti optimistične pokazatelje o brzom oporavku pojedinih segmenata i tako dalje. Treba imati na umu da građani žive jedan medeni mjesec, mnogi od nas koji se nalaze u ozbiljnim financijskim problemima.
Da, mislim, a slušali smo i 2008. i 2009. pa su pojedini ministri vikali da neće biti krize, pa smo 6 godina eto bili u krizi. Ne bih htio biti Nostradamus sada opet predlažem takve stvari. Ja govorim ove sve stvari da mi preveniramo stvari. Ne zato da bi ljudi bili u još većoj psihozi. Ako vidimo problem i ako dijagnosticiramo problem, ajmo napraviti mjere kako to riješiti. Prije svega, ono što je problem u ovoj krizi, rekli smo za ovaj moratorij. Moratorij, ne znam sada da li to napravim, hrvatska politika funkcionira po tome da oni stvaraju probleme koje oni mogu sami riješiti. Ne znam da li će sad u jednom trenutku oni produžiti taj moratorij pa će se vlada postaviti kao da su oni spasioci problema, što bi oni trebali produžiti. Da je bilo koja druga situacija, ja bi bio strogo protiv toga, jer i banke i drugi entiteti su poduzetnici koji imaju pravo na svoje tržište i poduzetničke slobode koje su im zajamčene Ustavom. Problem je što je ovo vanredna situacija, jer ako Ustav kaže da su poduzetničke i tržišne slobode temelj gospodarskog ustroja Republike Hrvatske i ako su one uslijed djelovanje ove pandemije i indirektnim putem mjerama vlade, su one vama smanjene ili ste lišeni nekih, nažalost, moraju se adekvatne mjere napraviti da bi se i to kompenziralo. Jer to nije nastalo zbog hazarda osobe, da je neko napravio vlastiti hazard, to je nastalo zbog direktnog ili indirektnog djelovanja vlade i ekonomskih politika. Prije nego što se okrenemo ovoj perspektivi detaljnije, zamolit ću vas da analiziramo još jedan graf koji ste pripremili, a u kojem ste također uspoređivali situaciju koja se događa u dvije skupine tvrtki. Obje skupine kreću se otprilike istom krivuljom do trenutka potrebe pokušaja postizanja ili predstečajne nagodbe ili kao alternative klasičnog stečaja i nakon toga se te krivulje dramatično razlikuju kad govorimo o zaposlenostima u tim tvrtkama. Iz ove perspektive koju vi sada naglašavate kao posebnu važnu u ovakvim krizama, čini mi se da je potpuno jasno da klasičan brutalan pristup prema tvrtkama ne bi bio u interesu države i društva kao cjeline. Pa ovako što pokazuju preliminarni podaci, prije svega morate vidjeti da crvena linija su firme koje su dobile predstečajnu, a ova svjetloplava koje nisu dobile predstečajnu. Naravno, firme koje su dobile predstečajnu u točki održavaju određenu razinu zaposlenosti, ali ako pogledate od samog početka oba dvije linije, daje nam jedan pokazatelj da su i jedne i druge firme prije ulaska u predstečaj su bile u silaznoj putanji što se tiče broja zaposlenih. To je prva stvar. Druga stvar je, ove koje su ušle u restrukturiranje, naravno da su imale, kako kažem, određeni amortizer da mogu preživjeti duže i da mogu održavati broj zaposlenih. Uzimo princip da možda nije bilo restrukturiranja, da je ovaj šok se dogodio, bi možda puno veći šok za cijelu ekonomiju u tom trenutku. Bez ulaženja ko je dobio i nije dobio, da li je trebao dobiti ili nije dobiti. Jer mi povijesno imamo problem da se državne politike dobivanja mjera su povezane sa politikom. U to neću ulaziti uopće. Ali ono što je bitno u ovoj fazi napomenuti, bitno je da ćemo mi morati nadograditi postojeći stečajni zakon, jer predstečajni je sad postao dio njega, na način da prije svega ovakvi procesi moraju postati maksimalno transparentni i da postavimo egzaktne i konkretne ciljeve na kojima možemo djelovati. Ovo je bio jako sporadičan proces, na kraju evo, ispalo je kako je, ali moglo se puno bolje odraditi. Vratimo se na perspektivu Hrvatske kao cjeline i izazova koji nas očekuju s obzirom na ovu novu krizu. Rekli ste, sve mjere koje smo do sada vidjeli bile su reaktivne. Kako bi trebala ili mogle izgledati proaktivne mjere koje biste vi voljeli vidjeti? Pa gledajte, prije svega mi, kada kažem, nezavisni ekonomisti ne možemo dobiti nikakve adekvatne podatke. Prije svega, već sam to par puta napomenuo, govorimo o nekoj transparentnosti, transparentnosti nema. Ja bih htio vidjeti fiskalizaciju, punjenje proračuna po industrijama i po poduzećima. Jer ja ne mogu sad raditi mjere ako ja ne vidim procjenu šteta. Mi vidimo agregatne statistike koje meni kao ekonomistu ne govore ništa. Ova analiza podataka koje smo mi napravili ovdje, to je 10 godina podataka na preko 150.000 firmi napravljeno. Znači, mi smo ulazili u esenciju svake firme do razine varijable, profita, broja zaposlenih itd. I to je egzaktna analiza. U ovoj fazi, prije svega, što se mene tiče, moratorij će se morati na nekakav način kroz neke modele produžiti.
je dokle god je ovo vanredno stanje, da je bilo kako drugo stanje, da je normalno stanje, da su građani sami preuzeli hazard i da su ušli u dugove, moraju snositi dugove. Ali s obzirom da ovdje ima i direktnih i indirektnih utjecaja ekonomskih politika od strane vlade, to će se morati revidirati. Imat ćemo provjeriti sljedeći. Pad potrošačke moći kad nam ti ljudi uđu u blokade, imat ćete pad privatne potrošnje i pojedina tržišta će izuzetno pasti. Ono što mi moramo napraviti, ja ne vidim strategiju koja je, ja sad neću tu govoriti svoju strategiju koju ću ja napraviti, ali što vlada je do sad napravila, ja ne vidim čistu ekonomsku strategiju koja će nas izvući van ovih problema. Zamolit ću vas ipak pod pretpostavkom da su podaci kojima javno raspolažemo potpuno točni. Što biste vi voljeli vidjeti kao mjere vlade u segmentu pomoći tvrtkama, odnosno gospodarstvu, ne da saniraju štete, ne da održe glavu iznad vode, nego da aktivno krenu u neke procese koje bi ih mogla učiniti trajno prilagođenima novonastalim okolnostima u čitavoj Europi kad govorimo o jednom velikom tržištu na kojem smo prisutni. Naime, pitam vas to zato što ponekad zvuči kad slušate neke ministre kao da je onih 4.000, odnosno 2.000 kuna maksimuma koji se uopće od države može očekivati. Ovako, prije svega što se tiče tih mjera koje bi se poduzele, moraju biti u skladu sa ekonomskom strategijom. Ono što smo govorili od samog početka, ja već govorim već zadnjih 5 godina, da moramo smanjiti rashodovnu stranu proračuna. Kad bi smanjili rashodovnu stranu proračuna, automatski možemo smanjiti i poreze, jer na taj način možemo olakšati poduzetnicima. Trenutno država se može dosta puno lakše zadužiti na inozemnom i domaćem tržištu nego što to mogu poduzetnici. Jer na kraju dana nama je u interesu održati ekonomsku aktivnost da nam što manje firmi ode u stečaj ili da im pomognemo kroz restrukturiranje ili kroz određene mjere. Prije svega, opet ću ponoviti, ja ne vidim kako se puni proračun. Sad bi bilo najlakše što ljudi govore smanjiti poreze. Jer ja zagovaram da su naši poduzetnici već godinama preopterećeni sa porezima. Druga stavka što ljudi govore, treba ljude u državnoj upravi smanjiti broj. Da, to sam ja isto govorio zadnjih godina. Ali modeli koji će se dogoditi, opet će se, ako krenemo u smanjenje državne uprave, će biti opet politički modeli, neće biti zdravo ekonomski modeli. Prije svega moramo uvesti način valoriziranja rada u državnim upravama, da ne mogu dva radnika, ako jedan napravi 1000 formulara, ja napravi jedan formular, ne mogu imati prije svega istu plaću. Znači, postoji sad more modela, ja bih mogao sad tu 3 sata pričati o 500 modela koji su već iterirani bili po javnosti, da se ne ponavljamo. Ono što bi ja bih volio da se prije svega više priča o ekonomiji i da više bude panel rasprava gdje će biti i akteri u vladi i gdje će biti nezavisni ekonomisti, pa da se možemo na ovako jedan način popričati i da možemo usporediti koji su pozitivne i koji su negativne strane. I na kraju dana dolazi jedno teško razdoblje. Mi moramo, sad nam je, ja recesiju ovu isto vidim kao i priliku, ali mi moramo konačno odrediti svoj smjer u vremenu i prostoru, tko smo i što smo mi, s kojima ćemo se djelatnostima dominantno baviti, a kroz koje ćemo poticati, gdje ćemo smanjiti poreze. To je elementarni problem koji mi nemamo i dok ne dobijemo konsenzus toga, bojim se da će i sljedeća kriza potrajati jako dugo. Gospodine Kovač, nadam se da ste bar u mojoj zadnjoj rečenici bili pogrešan prognozer, iako nas, nažalost, recentna povijest uči suprotno mojim željama. Hvala vam na sudjelovanju u našoj emisiji. Hvala vam. Kratak predah, dragi gledatelji, u nastavku emisije sve do kraja Newsrooma bavit ćemo se situacijom u obrazovnom sustavu u vrijeme ove korona krize. Provjerit ćemo kako je funkcionirao prvi školski tjedan, ali i što muči odgajateljice i odgajatelje u dječjim vrtićima.